Dobar dan, ja sam Ognjena, dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Danas radim prvu u seriji pitanja i odgovora. Znači, pitanja i odgovori prvi put. Znači, kako vas potičem da mi u komentarima ostavite ako imate nekih pitanja, odlučila sam da odabirem ona koja su najzanimljivija i potencijalno najkorisnija za svih i gledat ću odgovarati na vaša pitanja jednom tjedno vikendom. Znači, otud je ova ležena vikend varijanta. van je neka južina, ne mogu izaći šetati, ali ovaj, šaljem vam lijepe pozdrave s kvarnera. ovo su sada, danas ću čitati pitanja od Marex Mareksa i to su, možete vidjeti ta pitanja kao komentar na video o triangulaciji. Uglavnom, kaže Marek ovako, e, moje pitanje bi bilo, obzirom da je u pitanju poremećaj ličnosti, u kojoj su mjeri narcisi svjesni svojih postupaka, s obzirom da im fali empatija, da li povrijeđuju, a da ne znaju da to čine jer ne mogu sebe staviti u tuđu kožu i šta s time, kad im se predoči da nekog povrijeđuju, tada bi bar na racionalnoj osnovi trebali to da shvate ako već ne mogu emocijama. Da li postoji mogućnost da smatraju da rade ispravne stvari iz njihove bolesne percepcije s obzirom da nikada ni za što nisu krivi? da li ima smisla i načina razumjeti ih s obzirom da imaju poremećaj. I ključno, da li su mogli to ispravljati tijekom života i da li snose odgovornost za to što su sada u smislu da nisu željeli da se bave sobom. Zanima me u kojoj su mjeri krivi što su narcisi i što povrijeđuju druge. E. Znači ovako, ovo je i onda e, Marek se tu dalje ispričava da je previše pitanja, međutim e, konceptualno ovo ovo je jako jako dobro pitanje. E, i odakle bi ja tu počela? Znači, da li su narisi odgovorni? E, da se razumijemo, svi smo mi odgovorni za sebe. Znači, ako ako smo prošli znači te neke formativne godine, ako smo prošli krize identiteta. Znači, ako, ako, ako bih ja to nominalno izrazila, ja uvijek kažem i to onako kolokvijalno, znači pojednostavljeno zapravo, ne kolokvijalno, nego, nego pojednostavljeno rečeno. Ja kažem, ako ste preko 27, ajmo sad biti malo i velikodušni, ako ste preko 30 uz dužno poštovanje ne možete više, mislim možete, ali pitanje je koliko će drugi ljudi to prihvatiti, znači nemojte koristiti izlike lošeg djetinstva, toksičnih obitelji, loših obiteljskih dinamika. Naravno da, teški uvjeti odrastanja, naravno da, toksične obitelji, naravno da, znači ta neka, taj neki nepovoljni start, nepovoljna početna pozicija, naravno da nam otežava dalje život, odnosno stavlja pred nas puno toga što moramo raditi na sebi. Međutim, mi smo odgovorni za taj rad na sebi. Uh, zašto i vi pratite moj kanal, u krajnjoj liniji zašto ga i ja radim. Uh, zato što vi želite raditi na sebi. Znači, vi ste dovoljno zreli da ste shvatili, ok, uh, e, očito problem postoji. Ako se meni ponavljaju određeni obrasci uh, odnosa, uh, ako se meni ponavlja kakve ljude privlačim u svoj život, znači ako sam ja uh, poveznica ako sam ja zajednički nazivnik svega toga znači nešto i ja radim nešto i ja doprinosim tomu samim tim i osobe sa narcijskim poremećajem ličnosti su odgovorne za destrukciju koju prouzroče i smatram da ne postoji načina da se uvjetno rečeno znači izvuku iz svega toga. Znači on, oni to rade. Drugo je pitanje kako oni to vide, kako oni to percipiraju i na koji način to racionaliziraju. Veliki problem narcisoidnog poremećaja ličnosti je upravo ta racionalizacija. Vi kad razgovarate s ljudima koji su narcisi, odnosno s bilo kojim klaster vijem, oni će uvijek naći objašnjenje za svoje postupke. Šta to znači? Znači. I je da li oni su sposobni doživjeti tužu emociju u ovom trenutku. Sama činjenica da oni nemaju empatiju i nisu sposobni doživjeti tužu emociju, znači da i njima mnogo lakše ide činiti zlodjela, činiti nedjela i a, biti destruktivni. Međutim, razumiju li oni to na racionalnoj razini? Smatram da razumiju. Da li će oni to priznati je drugi par rukava? Zato što oni će uvijek imati potrebu racionalizirati svoj postupak. Znači, to su one situacije kad oni kažu je, to je bilo grubo od mene, ali ja sam to napravila da bi ti shvatio to, to, to i to. E, znači, opet to prebacivanje odgovornosti, nikad oni nisu odgovorni za to. Međutim, oni su svjesni da i kako znaju biti grubi, da i kako znaju da su i kako destruktivni i oni će uvijek imati objašnjenje kojim neće preuzeti odgovornost. Zašto se to događa? Zato što je narcisoidni poremećaj ličnosti uh, poremećaj utemeljen na sramu. Osnov, znači poremećaj je sram koje te osobe osjećaju. I, I taj sram je toliko snažan, toliko jak da ga uh, narcisi odmiču od sebe i projiciraju na druge. I zato oni, znači, to je osnov svih postupanja, znači oni će sve odmicati od sebe i projicirati na druge. Zašto? Zato što oni u sebi nemaju ništa. Oni u sebi nemaju ništa zato što ne umiju pogledati u sebe, jer se oni izvorno srame samih sebe samim tim slijedno iz tog srama potiče njihova potreba uvijek podcjenjivati druge i sebe izdizati i činiti da, da, da se uvijek prikazuju u najboljem svjetlu zato, zato narcis recimo želi imati najbrži auto zato narcis želi imati ne znam Uh, najskuplji stan. Zato narcis želi imati najveću kuću. Zato narcis želi uh, kupovati samo uh, ono firmato robu. Uh, on uvijek želi biti najbolji, uh, prikazati se najboljim od svih. Zbog tog srama. Jer su, su biti srami sebe. Zato i crpi sve iz vas zato što on, ono što ima u sebi što je u naravi ništa on to on ili ona to ne želi jer, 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 jer su svjesni da to što je u njima je nešto s čim se oni ne mogu suočiti kako kaže e, da li smatraju da rade ispravne stvari iz njihove bolesne, bolesne perspektive e, Znači, to je sad pitanje kako ćemo definirati to ispravno. Narcis uvijek ima objašnjenje za svoj postupak, ma kako bio destruktivan taj postupak. Da li oni smatraju da je to ispravno? Ja mislim da narcis u naravi nema moral i skrupule, što znači da moralne vertikala kod narcisa bitno ovisi o trenutnoj situaciji znači narcis je po meni primjer moralnog relativizma znači ono što u određenoj situaciji je vrlo prihvatljivo u drugoj situaciji će biti apsolutno neprihvatljivo ali ono što trebate gledati je da narciš će uvijek znači tumačiti situaciju na način da on odnosno ona iz toga izvuče neku korist znači poanta je koju koristi izvlače narsi neovisno o, o cijeni da li ima smisla i načina razumjeti ih načina razumjeti narcise se ima E, znači, vi možete razumjeti narcise kroz prizmu e, e, načina na koji su odrastali, uvjete u kojima su odrastali, e, toksiciteta u kom su bili izloženi, srama kom su bili izloženi koji je e, kod njih izazvao taj poremećaj ličnosti. E, znači, vi njih možete razumjeti na nekoj humanoj s nekog humanog aspekta da li to ima smisla ovako ovo, ovo je znači ovo bi bio moj savjet ako razumijevanje narcisa vama koristi ako vi se služite tim razumijevanjem narcisa kako biste opravdali njegove odnosno njezine postupke na taj način vi Škodite sebi. Znači, ne koristite razumijevanje Narcisa da biste mu, odnosno joj, dopuštali uh, destrukciju spram vas ili bilo koga, jel? Znači, ne koristite to kao izgovor. Međutim, smatram da razumijeti narcisoidni poremeće ličnosti i klaster B ima i tekakvu vrijednost na uh, vašem putu oprosta. Recimo, ja osobno uh, sam kao veliko oslobođenje. Meni je bilo veliko oslobođenje onog trenutka kada sam ja uistinu razumjela šta se tu događa i kad sam ja to oprostila u onom humanom smislu. Znači oprostila tim osobama, ali na onaj način oprostite im jer ne znaju šta čine da li znaju ili ne znaju ovako oni znaju koliko mogu biti grubi okrutni bezobrazni beskrupulozni međutim ono što smatram da narci ne znaju jest koliku destrukciju to razara i koliko težak učinak to ima na druge osobe, zato što su narcisi imuni na to. Vi, na narci, vi narcisa nikad ne možete smesti, vi narcisa nikad ne možete toliko uzdrmati. I, i, I u tom smislu oni nisu svjesni onoga što čine i u tom smislu tu je recimo neki prostor za onaj humani oprost tomu. Međutim, taj oprost naravno ne znači... Da se vi trebate dalje izlagati tomu. Znači, taj oprost je ono e, oprašnati, ali ja ti ne mogu, pom ja te ne mogu spasiti. Znači e, evo, e, da li su Narcisi krivi što povređuju druge? Jesu. Krivi su zato što Narcisi su odrasli odgovorne osobe i e, čine stvari. Znači, prema vlastitom izboru. Znači, oni su izabrali svoje postupke i itekako su odgovorni i mislim da. Se nikoga ne, ne, nikoga ne trebamo oslobađati odgovornosti. Evo, nadam se da vam je ovo izlaganje pomoglo. Hvala, hvala Mareksu na ovim pitanjima. Ako imate komentare, svakako ih ostavite. Hvala vam što me pratite. Hvala vam što ste se pretplatili na moj kanal. Ako se niste, ja vas pozivam da se pretplatite. Uključite obavijesti i ovaj, do sljedećeg razgovora. Ja vam želim svako dobro. Tchau.